Dame i gospodo, uputila sam dopis predsjedniku Milanoviću, a u svezi potpuno neprihvatljivog i nedoličnog ponašanja njegove kandidatkinje Zlate Đurđević. Gospođa Đurđević je na predstavljanju pred odborom za pravosuđe utorak u potpunosti otklonila svaku iluziju o svojoj kvalificiranosti za predsjednicu Vrhovnog suda. Navedena kandidatkinja ni na jedno konkretno pitanje nije dala jasan odgovor, ali je itekako pokušavala štititi svoje ideološke istomišljenike od Josipa Perkovića do Ide Josipovića. Njezine kritike sudstva su salonskog stila te ne ulaze u meritum problema današnjeg pravosuđa, a kao što je poznato, problem hrvatskog pravosuđa se zove korupcija. Na samo konkretna pitanja odgovarala je kako predsjednik Vrhovnog suda nema ovlasti, zbog čega se svaki zdravorazumski čovjek može zapitati čemu onda pozicija predsjednika Vrhovnog suda i zašto se uopće natječe za nju ako ona ničemu ne služi. Ovdje doista riječ od vas suprotstavljena koncepta hrvatske države, hrvatske vladajuće strukture, kojima Zlata Đurđević nedvojbeno pripada, a s tom pripadnošću se i hvalila na odboru za pravosuđe, hrvatsku državu doživljavaju kao platformu u kojoj te vladajuće strukture djeluju iznad zakona, materijalno su potkožene, međusobno umrežene, koje s prijezirom gledaju na obične građane, a ti građani im služe kao besplatna samoposluga. Način razmišljanja tih struktura najbolje opisuje Ivo Josipović u svojoj poznatoj izjavi o Mladenu Bajiću. Citiram: "Za borbu protiv korupcije nije bilo političke volje, te da je Bajić ranije zakukurikao, završio bi u loncu." U prijevodu, profesor prava smatra da se zakoni primjenjuju prema potrebi, a ako se zakoni mogu primjenjivati prema potrebi, to podrazumijeva da se mogu i prilagođavati prema potrebi. Svakom poznavatelju međunarodnih odnosa je jasno da je to rijetko viđena, skandalozna formulacija, te da je Ivo Josipović profesor u Hamburgu, Varšavi, Londonu ili Briselu nakon takve bi izjave bio trenutačno udaljen s fakulteta. Obrazovana osoba tako što jednostavno ne može izjaviti. Ona većinska pak Hrvatska, kojoj sama pripada, smatra jednakost pred zakonom civilizacijskim dostignućem. I dok se ova povlaštena Hrvatska ravna pristupom da se tamo neki suci ne trebaju držati zakona kao pijani plota, ova većinska Hrvatska ravna se načelom tome Arpinskog da je pravednost ako netko ostvaruje pravo koje mu pripada. To pravo mu pripada rođenjem i dano mu je od svemogućeg Boga. Ne želimo dakle Hrvatsku u kojoj će se donositi posebni zakoni za bilo koga, bio to udbaški ubojica Josip Perković ili moj vlastiti brat. Zakoni vrijede za sve jednako i primjena zakona ne može imati iznimke. Tijekom ispitivanja kandidata jasno sam definirala pitanja, te je uobičajeno da su kandidati dužni odgovoriti na postavljena pitanja. Moja pitanja su imala precizni karakter, te nisu sadržavala nikakve osobne komentare ni bilo koju vrstu nepristojnosti. Kandidatkinju očigledno izbacila iz ravnoteže činjenica što postoje događaji koji se ne daju u civiliziranom svijetu objasniti. Teško je se naime nositi s činjenicom da će sutra na nekom kongresu u Minhenu ili Pragu pitati da objasni pravno besmislenu i neutemeljenu tezu o zastari u slučaju Perković. Moje pitanje je pak glasilo da mi tu navodnu zastaru argumentira, no gospođa kao da nije razumjela jednostavno pitanje na hrvatskom, te je nastavila govoriti o zastari bez da je iznijela i jedan argument. Na nijedno od postavljenih pitanja koja su bila vrlo precizna formulirana, kandidatkinja nije odgovarala. Pretpostavljam da na njih nije odgovorila jer bi se time zamjerila vladajućim strukturama kojima i sama pripada. Stoga je priskočila staroj metodi koja traje već desetljećima, galamim i klevetam. U svom priopćenju gospođa kandidatkinja iznosi bombastične tvrdnje. Od toga da ja zlouporabljujem slobodu političkog govora, pa da zagađujem javni prostor, da širim mržnju, netrpeljivost i netoleranciju, da iznosim besprizorne urede i laži, da iznosim divlje verbalne napade koje, kako kaže, temeljim na rasističkoj ideologiji. Naravno, ni za jednu navedenu tvrdnju gospođa nije iznijela ni jedan jedini argument. Jer to šeksovsko-josipovićevsko pravno shvaćanje ne poznaje činjenice. Ono poznaje manipulaciju i nasilje. Njihova snaga su kontrolirani mediji i poslušno pravosuđe, a ne istina i argumenti. Tako i gospođa kandidatkinja, koja usput pravnica,
iznosi hladnokrvno evidentne uvrede i klevete, a toliko pravnog znanja mora imati, te bi morala znati da su to kaznena djela. Dame i gospodo, vladajuće strukture u Hrvatskoj postavile su pravila igre u kojima moćnici uvijek pobjeđuju, a obični hrvatski građani, narodskim rječnikom rečeno, uvijek nadrapaju. Plaćamo jedan od najvećih doprinosa za zdravstvo, a zdravstvo nam se raspada. Parkirna kazna u Zagrebu je duplo skuplja od one u Minhenu. PDV nam je jedan od najviših u EU, a po kupovnoj moći smo na predzadnjem mjestu u toj istoj EU. Za to stanje je netko odgovoran, a taj netko nisu vanzemaljci, već vladajuće strukture u Hrvatskoj. Vladajuće strukture pak misle da bi trebali o svemu šutjeti i još im se viditi. Kad otvarate konkretna životna pitanja i propitujete nelogičnosti, onda dobivate etiketu govora mržnje. Poznato je da je i u komunizmu bilo dovoljno da dobijete etiketu da ste hrvatski nacionalist i da vas se u potpunosti diskvalificira iz profesionalnog i društvenog života. Međutim, činjenice nisu ni crne, ni crvene, ni lijepe, ni ružne, ni lijeve, ni desne. One su samo istina. Nitko nam ne može uzeti naše pravo i to nećemo dopustiti, a to je pravo na civiliziranu, funkcionalnu državu Hrvatsku. Ne smatram se i nisam manje vrijedna nego Čeh, Letonac, Francuz ili Mađar. I imam pravo tražiti da sud sudi prema zakonu, da vlada radi za državu kojom upravlja i da svaki pojedinac odgovara za izrečeno i za učinjeno. Vladajuće kaste trebaju shvatiti da je hrvatskim građanima dosta biti bankomat nesposobnih i korumpiranih struktura koje djeluju netransparentno, nemoralno, antihrvatski i antieuropski. Ako je pravnici Đurđević normalno da sudski postupak, kao što je afera bankomat, nakon 12 godina nema ni prvostupanjsku presudu, meni to nije normalno. I za to netko mora odgovarati. Ako je normalno da se ugovornim falsifikatima pogoduje lihvarskim agencijama, a obitelji se izbacuju iz stanova i kuća, te se pri tome otvoreno krše uredbe Europske unije i hrvatski zakoni, onda jasno kažem, meni to nije normalno i učinit ću sve da se zakoni poštuju, a počinitelji kazne. Nemam nikakvih sumnji da ćemo se u Hrvatskoj izboriti za vladavinu prava, te da će Hrvatska postati pravedna na radost poštenih hrvatskih građana. A u toj pak uređenoj Hrvatskoj današnja privilegirana i netransparentna vladajuća kasta izgubit će svoje privilegije, te će biti privedena pravdi.